bilo taj prijedlog HDZ-u i vladajućoj većini također prihvatiti? Očekujemo sigurno, kako su krenule sada te inicijative, da će i ostali klubovi imati svoje prijedloge i naravno da će se na tijelima koje će tome odlučivati i demokratski raspraviti i donijeti odluku. Ali zašto već sad niste mogli raspraviti? Mislim da je nekako Savkino ime, ne bi trebalo biti nikakvog spora. Kada sada? Nije bilo uopće točke dnevnog reda po tom pitanju. Ovo su inicijative koje su izišle u javnost, evo i sada je ova inicijativa. Ali nije se o njoj raspravljalo, dakle, zašto mislite da smo trebali prihvatiti ili ne prihvatiti? Pa mislim, ako ste raspravljali o Mostovoj inicijativi za gospođu Katu Šoljić, a prije tri tjedna su socijaldemokrati uputili svoju inicijativu, da nekako je zapretpostaviti da ste o svim inicijativama koji su u javnom prostoru, a tiču se toga, raspravljali. Pa upravo to želim naglasiti, da to nije bila točka dnevnog reda niti na jednom našem saborskom tijelu. Zašto se rada osoba s invaliditetom kojima je roditelja njegovatelja, možemo to razjasniti, da 2000 će ih dobiti pravo na osobnog asistenta, inkluziju, ostalih 4000 neće imati to pravo, zašto ta razlika? Ne radi se nikakva razlika, radi se o tome da se jučer je bio na raspravi Zakon o osobnoj asistenciji. Zakon je u većini uglavnom dobro prihvaćen jer je to jedan veliki iskorak za osobe sa invaliditetom, omogućava im se socijalno uključivanje i mislim da je to nešto što trebamo svi podržati. Naravno da je u raspravi, a to će biti i sigurno u prostoru prisutno ta satnica, pa mogu reći da gotovo svaka korisnička skupina osoba sa invaliditetom ima potrebu za možda više sati nego što je u zakonu predviđeno. Zakon predviđa uvijek od do kod osoba sa invaliditetom, izuzetno je važan individualni pristup. Osim njihovih preostalih tjelesnih sposobnosti, intelektualnih sposobnosti koje imaju još puno faktora, ovisi o tome koliko njima treba pomoći asistencijske usluge. Neki imaju pomoć u obitelji, neki je potpuno nemaju. Što se tiče roditelja njegovatelja i djece koja koristi, roditelji koriste taj status, sigurno će se o tome još raspravljati. Ministar je jučer u saborskoj raspravi odmah u uvodu rekao da se razmišlja da se taj raspon sati poveća i mislim da je, kao što sve što radimo sa osobama sa invaliditetom ide u cilju inkluzivnosti tih osoba, tako smo i mi jučer u raspravi zajedno, moram priznati, svi bili inkluzivni, dakle uključivi, da još o ovom dobrom prijedlogu razmislimo i da se doradi. Ovo je jedan od rijetkih zakona koji je nakon javnog savjetovanja prihvatio značajan broj primjedbi. Podržala ga je i pravobraniteljica, podržalo ga je Savez udruga osoba sa invaliditetom, njih 230. Još uvijek treba komunicirati vezano upravo za ovu našu najosjetljiviju i najranjiviju korisničku skupinu, čije mi svakako probleme razumijemo i podržavamo sve dobre inicijative. Mislim da ćemo ići u tragu zadovoljavanja koliko god je to moguće da jedan zakon ovoga to učini svih naših osoba sa invaliditetom, djece i njihovih roditelja. Bili te promjene onda išle u smislu dakle, da i ove osobe koje sada nemaju pravo na osobnog asistenta, da njih 4000 ipak imaju? Ministar je jučer najavio da će se obuhvat broja osoba povećati od sadašnjih koji koriste te osobne asistente, sa, mislim da je negdje u 497, po ovom prijedlogu je negdje do 970, recimo 1000, taj obuhvat on predviđa da bi se sada do konačnog prijedloga zakona bio negdje na 2000. Konkretno koliko to, za koje dijete, koju korisničku skupinu, to znači naravno da je to će se znati ona komisija koja će to utvrđivati. Zakonska mogućnost će se sigurno omogućiti ovim proširenjem. Hvala. A može samo još jedno dodatno pitanje, malo više informacija o Katarini Zrinskoj. Kada je rođena, u njeno vrijeme, kako su je zvali, gdje je pokopana i po čemu je značena?
Ana Katarina Zrinski je rođena, mislim, 1627. godine. Ona je iz poznate obitelji Frankopan Zrinski. Vi znate da tu obitelj najviše štujemo po onoj desetnoj pogibelji koju su učinili na Beču, Bečkom dvoru. Dosta je vezana za kraj oko Karlovačke županije, tu je imala i svoje dvorce. Majka je četvero djece, kada je poginuo brat, ubijen, smaknut brat i suprug, ona je naravno bila isto tako u teškoj nemilosti, proživljavala je teške dane, međutim ponosna je bila i izdržala je to. Ono što je u povijesti najznačajnije, to je njezin pismo koje se njezin suprug sa njom oprašta nekoliko sati u oči smaknuća. Dodatna tragedija je upravo i u tome što su djeca bila od nje odvojena, raseljena, dakle to je i onaj čin. Domoljubna, hrabra, pjesnikinja, diplomatkinja, vrlo za ono vrijeme obrazovana, baratala je sa tri jezika. Zajednica žena Hrvatske demokratske zajednice nosi njezino ime upravo iz svega onoga što smatramo da je ona u ono vrijeme, a i sada nam svima skupa može biti primjer. Kako su ove dvorane nekako u tom povijesnom ja bih rekla štihu, mislili smo da je zaista prikladno da njezino ime bude i ovdje, s time da ću ponoviti moje osobno, svi nas u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, duboko poštovanje ima i gospođa Kartašović. Hvala.